Ne miruju uzgajivači, ali ne miruju ni policajci. Zaključak je zapljene droge marihuane koja je nađena na području Metkovića. Tom prilikom uhvaćena je starija ženska osoba, dok se jedan sudionik ovog uzgajivačkog poduhvata dao u bijeg. Ovo kriminalističko istraživanje je trajalo više mjeseci na području naše policijske uprave i ovo je sigurno najveća zapljena po količini droge na području Dubrovačko-neretvanske županije. Ono što je specifičnost ove akcije je činjenica kako je riječ o takozvanom familijarnom biznisu, o čemu svjedoči i lokacija pronalaska same droge. Mi smo izvršili u popodnevnim satima pretragu obiteljske kuće u kojoj smo pretrazi pronašli 45 komada raznog streljiva, dvije vage precizne za mjerenje, ovdje su prezentirane, sa tragovima marihuane. No nedaleko od kuće skrivao se marihuanaški Eldorado. U neposrednoj blizini kuće smo izvršili pretragu gospodarskih prostorija te obitelji i tu smo u četiri bačve koje su ovdje prezentirane i 10 pakiranja pronašli ukupno 63 kg marihuane. Prilična količina nađene droge nije zanemariva na tržištu opijata. Vrijednost ove droge ovdje koja je izložena je 2 milijuna kuna, a njena vrijednost u uličnoj distribuciji je oko 10 milijuna kuna. Ovakav uspjeh početkom godine jamči nastavak djelatnosti na polju suzbijanja zloupotrebe droga na krajnjem jugu. Imamo još niz stvari koje ćemo poduzeti da bi utvrdili sve okolnosti i počinitelje ovog teško kaznenog djela. Ovaj oblik obiteljske manufakture rezultirao je zatvorom za 65-godišnjakinju, dok je njen sin još uvijek u bijegu.